Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Otvoreno. Blagi rast desnog centra, veliki rast krajnje desnice te pad liberala i zelenih. U kojem će smjeru ići Europa nakon izbora? Ako je suditi po izrazito maloj izlaznosti, građane Hrvatske to previše ne zanima. Slijede nam unutarstranački izbori u dvije najjače stranke, HDZ-u i SDP-u. I dok Grbin odlazi u povijest, Plenković najavljuje kontinuitet. Pečat u ovoj super izbornoj godini da će utrka za predsjednički pogled s Pantovčaka. Gosti večerašnjeg Otvorenog su profesor Pero Maldini, politolog sa Sveučilišta u Dubrovniku. Dobro večer. Ankica Mamić, komunikacijska stručnjakinja. Dobro večer. Te doktor Kristijan Sedak, komunikolog s Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Dobro večer, želim. Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. Profesore Maldini, Eurobarometar je najavljivao popriličnu zainteresiranost građana Hrvatske, hrvatskih birača za ove izbore, čak nešto veće od 60%, no onda potop pravi fijasko. Jeste li iznenađeni? Pa ne, mislim, i da i ne. Naime, nije bilo za očekivati da će biti veliki izlazak, ali je, nije bilo, s obzirom na sve već što je višekratno rečeno, prije svega na jedan zamor i građana, a i političkih stranaka koje su iskazale kroz kampanju za Europarlament. Jednostavno, s obzirom koliko je prethodna kampanja za parlamentarne izbore bila burna i koliko je izazvala, dakle, motiviranost birača da izađu, imali smo gotovo rekordnu izlaznost, ali isto tako i vrlo duboke podjele, znači, u biračkom tijelu, koje su rezultirale i izlaznošću, ali i rezultatom kakav je bio. Nije bilo, dakle, za očekivati da će tako već zamoreni stranke i stranački kandidat za Europski parlament u toj kampanji koja je bila, vidjeli smo, blijeda i nedovoljno, dakle, vezana za europske politike i ono što su zapravo ti akteri trebali pokazati, a zapravo nisu, ili vrlo malo, jer to nije došlo do običnog čovjeka, a to je koje europske politike bi se trebali predstavljati, za koje bi se trebali zalagati na način da taj prosječan građanin može razumjeti što to donosi našoj zemlji, što to donosi svakidašnjem u životu. U tom smislu, dakle, to su nekoliko tih komponenti i još jedna koja je također prethodno isticana, a to je na neki način tu su mediji promovirali priču o tome koja stavlja u prvi plan, a zapravo je potpuno efemerna i tehnička, to je koliko zastupnici imaju plaću. Jedan taj, ja bih rekao, tako jednom tom egalitarnom kampanji, zapravo to je zauzelo prostor nečemu što je zapravo trebalo promišljati uopće što je svrha tih ljudi i ko su ti ljudi, jesu li oni, da procjenjujemo jesu li oni sposobni i do koje mjere zastupati ovo prethodno što sam rekao. Dakle, to su sve elementi koji su doveli do ovoga katastrofalnog niskoj izlaznosti i mislim da je to poruka svim akterima koji su sudjelovali da u ovom sljedećem razdoblju da zapravo, neću reći educiraju, ali zapravo da se pobrinu, dakle, da predstave svoje europske politike građanima na puno primjereniji i bliži način. Mislite li da je ova priča, dakle, mediji su to stvarno forsirali, s tim se slažem, o tim visokim zastupničkim plaćama, bile one opravdane ili neopravdane, u velikoj mjeri ipak odbila hrvatske birače ili je ipak problem u nečem drugom? Pa ja mislim da je to dio problema, kao što je i profesor Maldini rekao, puno je tu faktora. Ne? Prvi faktor je i ovi dosadašnji evropski zastupnici koji imaju alocirane budžete za promovirati ono što rade tijekom svog mandata. Dakle, ne možete vi u 6 tjedana kampanje građanima objasniti što vi zapravo tamo radite za tu veliku plaću. Nekako se činilo kroz ovih proteklih 5 godina da hrvatski građani zapravo nisu percipirali što naši zastupnici tamo rade. Praktički jedino što je bilo u medijskom prostoru, dakle dostupno općoj javnosti, to je bila ta nesretna ili sretna Nutella koja je onda i polučila zapravo sa 83.000 preferencijalnih glasova gospođi Borzan. Dakle, ona je svoju temu kojom se bavila u Briselu uspjela ovdje u Hrvatskoj promovirati. Nažalost, ostali naši europarlamentarni zastupnici, kažem, alocirane budžete upravo za to u svrhu, oni imaju i urede u matičnim zemljama, nisu dobro koristili. To je jedan dio. Drugi dio problema je isto tako što je, mislim, i uloga i hrvatske vlade
jako je važno građane educirati o tome što naši zastupnici tamo rade. Mm. Naime, hrvatski građani nisu svjesni da osim kvalitete Nutele i odluke koje se izravno vide na hrvatskom budžetu, na ključnim politikama, su zapravo politike koje se donose u Briselu, pa se tako i izglasavaju u Europskom parlamentu. Dakle, da ono što naši zastupnici u svojim, naravno, matičnim političkim obiteljima rade, u velikoj mjeri utječe na život hrvatskih građana. Mislim da je to potrebno raditi, da to treba raditi i vlada i nevladine organizacije i oni zastupnici koji tamo sjede. Gospodine Sedak, možda bi se mogli složiti da su za sve građane Europske unije zapravo ti europarlamentarni izbori, izbori od drugorazrednog političkog značenja, ipak su ti nacionalni izbori uvijek na prvom mjestu, no činjenica je da je Hrvatska ovoga puta postigla taj povijesni minimum, a druge zemlje itekako imaju veći izlazak. Ne znam, po vašem mišljenju, što uvjetuje veću ili manju izlaznost ovisno o pojedinoj zemlji u sklopu ovih europarlamentarnih izbora? Svakako ovi faktori koji su već navedeni, prije svega kampanja parlamentarna koja je dovela do iscrpljenosti ne samo političkih stranaka, nego i dužnosnika, volontera, ne samo u smislu fizičke iscrpljenosti, nego i kreativne, političke, pa i financijske, koja onda utječe i na to da nismo baš previše kreativni kad treba formulirati poruke za europske izbore i da često radimo već na prvom, dakle imamo nekoliko uvjeta za tu poruku. Mm-hmm. Prvo je da to uopće bude sa europske razine poruka. Mm-hmm. Često političari tu love u mutnom s obzirom da građani ne znaju, pa onda pokušavaju s nekim temama koje po onoj Maslowljevoj hijerarhiji potreba udaraju niže i jesu mobilizacijski jake, ali nisu s europske razine. Zapravo se prilagođavaju biračima i njihovim željama. S druge strane, traži se nekakva poruka koja ima taj mobilizacijski potencijal, ali koja opet ima diferencijaciju u odnosu na druge stranke. Lako je privući, i zašto smo imali veliku izlaznost na parlamentarnima, gdje se vidjelo da bi svaki glas mogao odlučivati, biti prevaga, a ovdje je teško iz nekoliko razloga. Prvo zato što nismo imali takva sučeljavanja, takvu blisku nekakvu situaciju gdje bi ljudi mislili da mogu utjecati na same rezultate. Nije bilo te napetosti. A s druge strane, pitanje je što mala država kao Hrvatska, koja na koncu ima 12 parlamentarnih zastupnika, koju to poruku obeća da tih 12 ili onaj jedan koji ja mogu dobiti, jel, koji je realan, to je isto jako važno da ostane unutar realnosti, da to ne budu nekakva obećanja koja odmah birači ocijene kao nevjerodostojna, da jednostavno mogu nešto učiniti u samom parlamentu. U svakom slučaju, profesore Maldini, Hrvatska se, čuli smo, nije se proslavila što se te izlaznosti tiče, no Europski parlament je izabran, vidjeli smo otprilike kako izgleda taj saziv. S obzirom na tu novu strukturu, hoće li doći do nekakvih bitnih promjena, primjerice odustajanja od proeuropskih politika? Činjenica je da je krajnja desnica osvojila, ako se ne varam, otprilike oko 20% zastupničkih mjesta. Nekoliko tu elemenata. Znači ovako, imam sličnu situaciju, čak i taj hype je bio veći sada u smislu straha od tog povećanja te desnice, osobito radikalne desnice, koji se zapravo, usprkos stanovitom povećanju, ono nije toliko veliko koliko se zapravo očekivalo. Drugo, cijela struktura te desnice je vrlo heterogena. Dakle, oni ne nastupaju kao jedan zajednički blok. Govorimo, ako tu govorimo o desnici, onda govorimo znači o identitetu i demokraciji, odnosno o konzervativcima i reformistima. Mm-hmm. I oni su poprilično raznorodni, najprije između sebe, a onda i unutar sebe. Naime, ako govorimo o ono što njih možda na neki način spaja, jeste ti svjetonazorski, ideološki, eventualno populistički, jer većinom to jesu, način oblikovanja i dakle, realizacija politika, odnosno zalaganja za takvu politike. A s druge strane, imamo zapravo velike sukobe između njih, koji su uglavnom prije svega vezani za nacionalne interese, u nekim situacijama gotovo nepomirljivi, zato što su radikalne, oni ih na neki način zaoštravaju do kraja. To im čini nesposobnima ili ograničeno sposobnima u smislu stvaranja nekih jačih koalicija i nekakvih zajedničkih politika gdje bi zajednički nazivnik bio što veći. Dakle, s druge strane imamo
dakle, jednu pojačan, 10 mandata više su IPP-evci pojačali. Dakle, i imaju razloga za zadovoljstvo. Nešto malo su socijaldemokrati pali, dakle, također mogu biti zadovoljni s obzirom na najave. I imamo, znači, zelene i liberale koji su znatno pali. Dakle, u tom smislu poruka je vrlo jasna. Poruka je, dakle, da ove politike koje su promovirali, ovi koji su najveći gubitnici, znači liberali i zeleni, prije svega zelena tranzicija, koja ne može biti birokratska, a da, da zanemaruje realne interese. Vidjeli smo štrajkove poljoprivrednika, vidjeli smo velike socijalne skupine koje su nezadovoljne i time pogođene. Dakle, ako bi će se sada, i vrlo vjerojatno da će se koalicija postojeća ponovno spojiti između ovih centrističkih stranaka, vrlo vjerojatno da će se nastaviti kontinuitet, vrlo moguće i sa sadašnjom predsjednicom da će obnoviti mandat, što nije bilo izgledno u projekcijama koje su bile prije. Drugim riječima, ali ono što će biti jako pogrešno, ako oni zapravo ne shvate poruku koju su na ovim izborima dobili, ako oni ne promijene, dakle, politike i ne naprave kompromise u odnosu, dakle, da umanje one elemente koji su doveli do kriza na kojima su jahali de facto ovi desni populisti. U svakom slučaju, bit će zanimljivo kako će ta krajnja desnica pokušati kapitalizirati ovaj izborni uspjeh u kontekstu, dakle, utjeca na te europske politike. Kako će pokušati utjecati na oblikovanje tih političkih debata, na, u konačnici na neka rješenja, na ponuđene i odluke. Dobro, dakle, ovo što je profesor Maldini rekao je naravno sve točno, međutim, treba naglasiti da su zapravo dvije najvažnije zemlje Europske unije, a to su Njemačka i Francuska, zapravo doživjele taj veliki rast. Te, i vidjeli smo što se dogodilo u Francuskoj već u izbornoj noći. Tako je, dakle, u Francuskoj već u izbornoj noći je Macron odlučio raspustiti parlament. U Njemačkoj je Alternative für Deutschland osvojila zapravo drugo mjesto. Dakle, pobjedila je aktualnu vlast. I u tom smislu to kao fenomen sigurno treba gledat sa jednom, jer to su ipak dvije najvažnije zemlje Europske unije. S druge strane, Hrvatska, koja je uvijek, da tako kažem, neki loš primjer, pa i ovoj izlaznosti je loš primjer, je zapravo istom malom izlaznošću glasala, ja bih rekla, razumno i racionalno. Pokazalo se da je Hrvatska proeuropska zemlja. Dakle, mi smo praktički, imamo 11 zastupnika koji podupiru europske politike. Ok, zeleni imaju sve te probleme koje imaju, imaju i veliki gubitak mandata na europskoj razini. Treba promatrati to što se događa u Njemačkoj i Francuskoj. To će sigurno utjecati na način na koji će se formulirati europske politike. Iako već vidimo da Marie Le Pen, dakle, da oni već pokušavaju pobjeći, da tako kažemo, tog nekog krajnje desnog narativa prema jednom centrističkom narativu. U tom smislu to je važno i u tom smislu je isto tako važno reći da je zapravo Hrvatska se pokazala kao jedna proeuropska i racionalna zemlja i to je, ja mislim, dobra vijest. Predviđanja rezultata izbora u Hrvatskoj pokazali su se točno, dakle, ispitivanja javnog mišljenja. Dobili smo, dakle, HDZ 6, SDP i partneri 4, Možemo i Domovinski pokret po jedan mandat. Što vi konkretno od te Hrvatske 12-orice očekujete u Europskom parlamentu? Evo, kao komunikolog, što biste ih savjetovali? Kakav biste im savjet dali da budu prepoznatljivi i da ipak na neki način pokušaju steći određeni utjecaj? Je li po vašem mišljenju netko od ove prethodne 12-orice se po nečemu posebno istaknuo? Imali smo neke teme koje su bile prepoznatljive, bile su doista prizemne, ajmo ih tako nazvati. Europski parlament daje jednu pogodnost u odnosu na nacionalne parlamente, a to je da ne postoji tako jaka stranačka stega ili stega grupe, osim kada je većina u pitanju, i nacionalni interesi imaju prednost u odnosu na nekakve, recimo kad dođu u koliziju sa tim nekakvim interesima pojedinih grupacija, i vjerujem da se tu mogu naći mnogi nacionalni interesi gdje bi ovih naših 12 mogli i morali surađivati, a to će sigurno biti onda honorirano i medijskim interesom, ali onda na koncu i kroz 4 godine
kroz glasove. Evo, svjedočimo i to da će gospodin Bartulica s više od 35.000 osvojenih preferencijalnih glasova predstavljati Hrvatsku u Europskom parlamentu. Čime on, recimo, zaslužio ulazak u Europski parlament svojim idejama, nekakvim ponuđenim rješenjima, dosadašnjim radom, ili ga ipak ova afera kako živjeti na kredit uz pomoć mame na neki način pogurala? Nije to baš dobro sjelo ta afera, niti njegovim kolegama iz stranke. Jasno. To su opet nekoliko aspekata. Prvi je ovaj, dakle, da je on bio kandidat DP-a, i u tom smislu govorimo o stranačkim tijelu, dakle o njihovim biračima koji su ovaj put istina nešto manje na parlamentarne izbore, ali to je generalno za sve opcije, pa tako je za njih, ali dostatno dakle da su prepoznali ga kao kandidata te opcije i da su mu dali svoje povjerenje. Dakle, tu govorimo o onoj klasičnoj, dakle prilično, ja bih volim reći, petrificiranoj, vrlo stabilnoj strukturi biračkog tijela i njihovih političkih opredjeljenja, gdje se ovdje to iskazalo, znači gdje je to biračko tijelo glasovalo za kandidata DP-a. Drugo, dakle, s obzirom na ovaj skandal koji su uglavnom mediji lansirali, gdje je on sam višekratno rekao da to dolazi sa ljevice, ja ću ponoviti što sam rekao, ja sumnjam da to dolazi s ljevice, jer on nije ljevici konkurent, on je bio konkurent nekome sa desnice. Dakle, vrlo vjerojatno da je tamo izvor ovih informacija. Na kraju, koje je on prilično... Zapravo, on je uspio napraviti od cijele te priče od sebe žrtvu i sasvim sigurno kod onog dijela svojih birača ili tog tipa birača stvoriti jednu empatiju koja su možda ih dodatno mobilizirala da mu daju dodatni broj glasova. Dakle, da izlađu i da mu daju glasove. Što vjerujem da su to dva razloga koje mogu objasniti ovaj visoki skor kojeg je dobio. I konačno, što možemo od njega očekivati, vjerojatno da će se priči jednom od ova dva manje vjerojatno ID, a vjerojatnije, dakle, konzervativcima i reformistima. Ja mislim da je rekao konzervativcima. Da, mislim da tamo bliže pripada, toliko više što je činjenica. Dakle, koliko god DP desno, znači od HDZ-a koji je desni centar, mi nemamo taj tip desnice ko što ga recimo ima jedna Njemačka ili Francuska ili Nizozemska ili neke druge zemlje. Prema tome, dakle, jedna Le Pen, Jan Hert Wilders ili recimo ovaj AFD su vrlo daleko u odnosu, dakle, na našu desnicu. Prema tome, i dobro je da je u Hrvatskoj tako, znači mi možemo reći da je to možda negdje između desnog centra i te desnice i to je prirodno mjesto u kojem će on vjerojatno boraviti. Koliko će on napraviti i što će napraviti, uopće to ovisi o njemu, to predstoji da tek vidimo. Da vam je gospodin Bartulica kojem slučajem bio klijent u vašoj firmi, bili mu rekli ne sjedaj u taj crveni Ferrari, nemoj izvoditi taj performans u izborne noći. Evo, večeras su mediji počeli prenositi vijest Indeksa da je zapravo vozač tog Ferrarija višestruki osuđivani kriminalac, pa čak i osuđeni kriminalac za pokušaj ubojstva. Što je on zapravo s tim performansom htio postići? Je li to pucanje u prazno? Dakle, treba pogledati čitav kontekst. Gospodin Bartulica je tim dolaskom u Ferrariju zapravo htio, da tako kažem, poslati poruku onima koji su ga po njegovom mišljenju neopravdano napadali. On je nekoliko puta ponovio da je on svaki euro ili sav novac koji ima zaradio pošteno i ne samo pošteno, ne samo zakonito, nego i pošteno. Ovo što je danas izašlo sa tim vlasnikom Ferrarija, to sigurno nije dobro za gospodina Bartulicu i ja mislim da je on komunikacijski gledano, ne ulazeći sada u to ko je pustio, zašto je pustio, kad je mama prodala kuću, da li ju je prodala, on je komunikacijski zapravo od početka vrlo loše vodio komunikaciju oko te afere. Prije svega nije izašao sa jasnim činjenicama, jer vi stvarno možete prodati kuću u 3. mjesecu, a dobiti novac u 6. mjesecu. To se često događa, čekaju se papiri, dokumenti, da se neka kapara. Dakle, on je mogao iskomunicirati sve to što se događalo oko te kuće adekvatno i ta afera onda možda ne bi dobila tako veliku medijsku pažnju. S druge strane, ta medijska pažnja je sigurno na neki način i motivirala njegove birače da kažu, dakle, on je tu ulogu žrtve dosta dobro odigrao i oni su sigurno rekli, e sad ćemo baš mi iz inata ići i dat ćemo
njemu glas. Ovo sad s Ferrarijem, što vidimo, to sigurno nije dobro i mislim da će Domovinski pokret sad, dakle, kao stranka, ne samo gospodin Bartulica, nego i Domovinski pokret imati o tome što za reći. I mandat je, znamo, neprenosiv. Dakle, gospodin Bartulica će biti naš predstavnik u EU parlamentu, ali mislim da bi ovo moglo naškoditi sad i Domovinskom pokretu. Evo, gospodine Sedak, mislite li da će se Domovinski pokret na neki način ipak pokušati ograditi od Bartulice vezano i uz ovaj crveni Ferrari i uz ovu aferu? Zapravo, vodstvo stranke baš i nije dobro sve skupa sjelo za sad. Da, tu ste u pravu. Ma oni su se već na neki način i ogradili. Mislim da su tu možda čak i loše napravili. Da bi puno bolje prošli, da su na neki način stali u obranu ili napravili branu prema napadnim medijima, koji su do maksimuma digli vidljivost Bartulici i na taj način mu u stvari koristili. To se opet pokazalo da su mediji ovdje i politički subjekti, jer su oni krenuli s tom temom. Kad bih morao pogađati otkud to dolazi, ne bih rekao iz desnice, mislim da je to iz vlastitih redova, jer tamo postoje određena previranja još od kad gospodin Radić nije ili nisu donijeli odluku da on bude u samoj vladi. Pitanje je da je to netko drugi možda napravio s crvenim Ferrarijem, kako bi to bilo primljeno. On je do sada gradio imidž jednog ozbiljnog političara i onda je došlo do velike diskrepancije. Aha. Ali ako gledamo samo crveni Ferrari, na stranu ostavimo ovog vozača za kojeg, evo, saznaćemo je li znao, nije znao i tako dalje, je li to dio poruke. Meni se crveni Ferrari čini kao zanimljiva provokacija i to uspjela provokacija koja je izazvala polemiku, koja je podijelila javnost, koja je na koncu postala viralna. Tako da, evo, skrenula i pozornost sa nekih drugih stvari da se manje možda priča o detaljima. Zapravo, dakle, nije bitno što se priča, samo nek se priča. Da. Dobro, idemo korak dalje. SDP ostaje na 4 euro zastupnička mjesta, no poraz na izborima za Sabor ipak je odredio Grbinovu sudbinu. Neće se kandidirati za šefa stranke na unutarstranačkim izborima u rujnu. Kandidaturu je zato službeno objavio Siniša Hajdaš-Dončić. Ja sam, kad ste me, čini mi se, jučer pitali da li ću nekoga podržati ili neću, da li ću sudjelovati u nečoj kampanji ili neću, rekao da to ne smijem činiti, jer je moja sada zadaća, pošto se ne kandidiram, osigurati što je moguće bolji, demokratski i transparentni izborni proces. Svako od onih koji će se kandidirati, to će vam sam i reći. Zbog velikog broja preferencijalnih glasova i zbog liste koje sam nosio, koja je u Hrvatskoj imala najbolji izborni rezultat, odlučio sam se da ću se kandidirati za predsjednika SDP-a, dakle nakon rokova koji su propisani statutom. Isto tako, ono što je najvažnije naglasiti, želim da SDP bude prvi, a ne drugi. Hvala. Novi predsjednik ili predsjednica SDP-a za početak trebaju shvatiti da nije dovoljno više govoriti samo protiv HDZ-a i očekivati da ti vlast padne samo u ruke kao što su to radili Bernardić i Grbin, nego da treba stvarno imati prepoznatljive i politike i vrijednosti. Treba raditi na infrastrukturi, na gradskim općim organizacijama, na novim načelnicima, novim županima, stvarati jaku bazu da bi se stvorio jak SDP u parlamentu. Profesore Maldini, što vam govori već danas istaknuta kandidatura Siniše Hajdaša Dončića? Je li on čovjek koji može uistinu osnažiti SDP i dovesti ga s drugog na prvo mjesto? Mislim da je to jako teško, ako ne i nemoguće. Naime, imamo sljedećemo jednoj situaciji, dakle, o jednoj konstantnoj krizi koju SDP već dugi niz godina proživljava. Ako govorimo, dakle, od samih uzroka te krize, prije svega, znači, od Milanovićevog vođenja, koji je zapravo stranku koja je imala jednu razinu unutarstranačke demokratičnosti zapravo počeo voditi vrlo autoritarno, počeo voditi Siblera, potpuno zanemarujući ove organizacije na terenu, da bi, dakle, situacijom sa neiskorištenim 4 godine vlasti, sa ministrima koji su danas uglavnom korifeji ovoga vodstva, znači SDP-a u proteklom i ovome zadnjemu mandatu, kojima pripada i Dončić. Jednostavno, dakle, do sada Grbina, koji je rascijepio stranku, koji je uništio dvije organizacije, to najveće, dakle, Zagrebačku i Splitsku. Dakle, govorimo o jednom kontinuitetu. Prije toga spomenimo se Bernardića, koji je
imao tu jedan lik poštenoga, znači, ali ne baš talentiranoga političara. Dakle, jedan i cijelo jedno vrijeme taj jedan štokholmski sindrom u kojem se SDP je u odnosu prema Milanoviću. S druge strane, Milanović koji je čovjek koji je ispražen od svake ideologije, jer dok je bio predsjednik vlade, ne zaboravimo, de facto da nije, dakle, da je ako je ikakve politike vodi, one su bile sve samo ne socijaldemokratske. Zanemario socijalni dijalog, rak sa sindikatima. Dakle, sve ono što je bilo primjeno socijaldemokraciji upravo obrnuto. Možemo reći da je čak govorimo o neoliberalnim politikama. Konačno, imamo dakle tu jednu situaciju gdje je stranka postala talac, a zahvaljujući ljudima koje on tamo na neki način ostavio i instalirao, koji u međuvremenu se birokratizirali, nesposobni kreirati sadržaj i ponuditi alternativu HDZ-ovoj vlasti kroz ovo razdoblje. I sad, znači, imate recimo nekoliko ljudi koji su se u međuvremenu iskristalizirali, poput recimo Krstičevića, Jakšića, možda još ponekoga, koji bi vjerojatno bili sigurno bolji izbor jer mogu unijeti nešto novo i na neki način su uspjeli biti drukčiji i imati nekakav glas. Dobro. Koji je mimo ovi. Imate dakle Dončića koji je, ili ovi bivši, bilo tko od ovih bivših ministara, ja ću reći opet birokratizirani, koji ne mogu proizvesti novi sadržaj, da su mogli, bili bi ga pokazali do sada. Imate recimo Tonina Piculu, koji je vjerojatno najkvalitetniji čovjek kojeg SDP ima, ali je pitanje da li postoji kritična masa koja bi se okupila recimo oko njega i, dakle, i da li on ima volju, dakle, uopće da se time bavi. Iz razloga što, kako bih rekao, iskustvom i kapacitetom bi to mogao biti. E sad, to su velika pitanja, zato što SDP, ako se duboko ne restrukturira, ako se, dakle, ne iznjedri i ne pokupi ono najbolje što može, ako, dakle, ne stvori nove programe, nove političke sadržaje, imat ćemo ozbiljan problem iz tri razloga. Dakle, prvo, to neće biti dobro za SDP, neće biti dobro za socijaldemokraciju, koja inače u krizi, dakle, za Hrvatsku. I treća stvar, neće biti dobra za demokraciju, jer nećemo imati jaku stranku od koje ostaje danas ljuštura i više simbol nego realna politička snaga. Može li jamac osnaživanja SDP-a biti istinski odmak od Zorana Milanovića? Pa ne bih rekla. Ne bih rekla. Dakle, mi smo vidjeli na parlamentarnim izborima da je zapravo ova intervencija Zorana Milanovića u izborni proces vratila, da tako kažem, mrtvi SDP za kojeg smo svi i smatrali i s pravom i prema istraživanjima javnog mnijenja da je stranka koja ne može ozbiljno ugroziti HDZ. Na krilima tog Milanovićevog ulaska u proces parlamentarnih izbora, SDP je ponovo vratio svoj rejting na preko 20%. Nije bilo niti jednog drugog, niti političkog događaja, niti značajne kadrovske promjene koja bi opravdala tako velik rast SDP-a u svim relevantnim istraživanjima javnog mnijenja. E sad, to je dakle definicija ovog što ste vi pitali. Zoran Milanović je vratio SDP iz mrtvih jer je SDP bio u dubokoj krizi vodstva. Peđa Grbin je, kao što je i profesor Maldini ispravno rekao, uspio rascijepiti stranku. Dakle, SDP se prepolovio na dvije stranke. Dakle, čak je više ljudi iz saborskog kluba otišlo iz SDP-a nego što je ostalo. To naravno ne znači da je to dobar put za budućnost. Dakle, to su činjenice, ovo što se dogodilo. Hajdaš Dončić je prvi istakao svoju kandidaturu. On se poziva na svoj najbolji izborni rezultat. Međutim, to je treća izborna jedinica, to je tradicionalno lijeva izborna jedinica. Tu je SDP i prije njega i bez njega ostvarivao dobar rezultat. Kao kandidati se spominju naravno i gospodin Krstičević i gospodin Jakšić iz Koprivnice, koji je uspio u četvrtoj izbornoj jedinici napraviti odličan rezultat SDP-u, i još Mirela Ahmetović. Ja bih rekla da SDP treba tražiti predsjednika koji će vratiti povjerenje birača, ne samo onih starih koji su im i dalje vjerni, a to ćemo vidjeti da li će biti još kandidata. Vrlo kratko, čekaju nas i predsjednički izbori krajem godine. Za pretpostaviti je, ne znam, vaše mišljenje da će SDP ponovno, ako se Milanović odluči kandidirat, njega poduprijeti. Je li možda bilo pametnije da zapravo istaknu nekog drugog kandidata? Je li to uopće ostvariva ovisi, ideja? Ovisi, u ovom trenutku imamo samo jednog kandidata koji SDP u ovom trenutku treba nadu. Bojim se da Hajdaš Dončić, koji dugo gradi karijeru, to nije.
stranke biraju lidere prije svega na način da mogu parirati onoj najvažnijoj. Pitanje je tko od tih kandidata, svih spomenutih, može parirati doista Plenkoviću. S druge strane, SDP, a će ostati zapamćen kao stranka koja je podržala rušitelja Ustava, što je Milanović, i pitanje je li treba nastaviti na tom pragu. Dakle, čekaju nas predsjednički izbori kao pečat na ovoj super izbornoj godini. Biće zanimljivo pratiti, biće zanimljivo i vidjeti kakva će biti kampanja, koliko će biti zanimljiva, vidljiva, nevidljiva. Razgovarat ćemo o tome sigurno s vama još u studiju Otvoreno. Hvala vam za večeras. Hvala vama. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.